Uzalud je Amira Mačak 2017. godine čekala uplatu novca od prodaje porodičnih nekretnina u Jajcu, naslijeđenih nakon suprugove smrti. Početkom te godine ona i njena djeca prodali su imovinu londonskoj firmi Stillman Limited za 2,2 miliona maraka. Za ovaj posao je angažovala bugojansku advokaticu Eminu Begić. Dogovoreno je da kupac uplati novac na povjerenički račun notara koji je sastavljao kupoprodajni ugovor, a on bi to podijelio porodici nakon što bude izvršen upis prava vlasništva u korist kupca. Mi smo tražili informaciju od notara, ali jednostavno novci nisu stizali. Odgovor od Emine je bio da oni jednostavno nisu u stanju, nisu mogućnosti bili da isplate do tog roka. Prema Amirinim riječima, nedugo nakon potpisivanja ugovora, advokatica Begić je, koristeći se punomoći, bez njenog znanja i saglasnosti, aneksom izmijenila kupoprodajni ugovor i preusmjerila uplatu većine novca na svoj račun. Poštujući nove instrukcije, Stillman je advokatici Begić uplatio 1,58 miliona maraka do oktobra 2017. godine, pokazali su nalazi sudskog vještaka. Sve novci išli su na račun Emine Begić. Cijeli slučaj je završio pred općinskim sudom u Travniku, gdje Emina Begić svaki put stiže okružena svojim velikim pravnim timom. Četiri advokata imaju zadatak da je spase od potencijalne petogodišnje zatvorske kazne. Prema nalazima vještaka, Begić je novac prenosila na druge račune, dizala u gotovini, isplaćivala plaće, doprinose, davala pozajmice i donacije, a pravila je i luksuznu kuću u bugojanskom naselju Gaj. To je malo više vila nego kuća, malo veća kuća gdje je trebao biti bazen i svašto nešto. Znači, to je dogovorna cijena, ima, ja mislim, 97.000 maraka da se pokrije kuća do tog. Znači, bio je ugovor, bio je predmet radova, sve to. Sve to vrijeme Amira Mačak je čekala svoj novac. Uporno je tvrdila da nije dobila novce. Neposredno prije nego će Mačak podnijeti krivičnu prijavu protiv advokatice, u općini Bugojno je potpisana izjava prema kojoj je Mačak od advokatice navodno primila novac po osnovu spornog kupoprodajnog ugovora. Izjava je pronađena tokom istrage, a Mačak je za nju saznala u tužilaštvu. Bez teksta sam ostala. Jednostavno, jednom riječi bez teksta. Kad vam neko kaže da ste bili negdje i potpisali, vi niste bili. Ja sam samo rekla da ja u općini Bugojno nikad nisam ništa potpisivala. Niti sam tražila, niti sam zahtijevala, niti mi je trebao neki dokumenat. Ja lično. Istragom je utvrđeno da je izjava potpisana i ovjerena bez njenog prisustva u općini. Ovjerio ju je službenik Ibrahim Mašić, koji je priznao krivicu. Objasnio je da je izjavu donijela pripravnica Emine Begić i da ju je odbio ovjeriti jer Mačak nije bila prisutna. U konačnici ju je ovjerio pod pritiskom advokatice Begić i njenog brata Adnana Hozića. On je vijećnik u općinskom vijeću Bugojno. Općinski službenik Ibrahim Mašić je osuđen krajem 2019. na uvjetnu kaznu uz obavezu da svjedoči u procesu protiv Begić i Hozić, ali je naredne godine preminuo. Amira Mačak nije jedina žrtva. Esad Kero se nakon radnog vijeka provedenog u Austriji vratio u Bugojno, pa je u proljeće 2015. odlučio kupiti kuću. Od poznanice Đule Dadić je dobio informaciju o kući koja je na prodaju preko suda. Ona ga je odvela kod advokatice Begić. Kako sam nije znao šta treba činiti, sa skoro 70 godina i slabog vida, dao je povjerenje advokatici Begić. I ona je meni rekla, ja ću biti u sudu, za tebe treba ni rješenje, ona će kao to srediti. Na sudu je svjedočio da joj je za zastupanje i nekretninu dao 84.000 maraka. Za uzvrat je od nje dobio priznanicu o uplati advokatskih troškova i opečaćen i potpisan zaključak Općinskog suda Bugojno, na kojem je navedeno da je on kupac i da je platio za kuću. Ubijeđen da je završio posao, Kero je skoro cijelu narednu godinu tražio od advokatice Begić da u sudu završe uknjižbu nekretnine. Ja sam svaki dan dolazio, nekad ujutru, nekad u 12, kada ona kaže, ono, dođi danas u 12, dođi danas u 9, pa ćemo ići notaru.
Tako da je prošla godina dana da nismo nikad došli ni notaru, ni uvakvu, ni nigdje. A obećavala svaki dan, ićemo notaru, ićemo notaru. Odšli nismo nikad. U 2017. Kero je odlučio otići do suda i sam provjeriti šta se dešava s nekretninom. Ponio je zaključak kao potvrdu o kupovini. Predsjednica suda, Ranđana Hadžibegović-Haračić, je ustanovila da u sudskim spisima ne postoji originalni zaključak suda da je Kero kupio kuću, niti bilo koji dokaz o vlasništvu. Podnijela je krivičnu prijavu o tome. Tokom istrage je pronađen predugovor o kupovini nekretnine koju je Kero potpisao s Dadić. Nekretnina u njemu nije opisana. Kero je naveden kao kupac, a Dadić kao prodavac. Osim njihovih potpisa, na papiru je i pečat proizvodno-uslužnog preduzeća Tera, koje je 1998. godine osnovao Eminin otac Nedžad Hozić. Vi ste potpisali s njim predugovor neki. Jeste mu vi prodavali? Ma ništa, ja ništa. Pa ko je prodavao tu kuću? To je prodavala Mina. Emina? Ja sam prekla sa njom iz tog momenta, sam rad. Ja sam vidjela da to ne vodi ničemu i ja sam prekla. Ja ništa više sa njom nemam ni govorim. Tera je registrovana na adresi ureda Emine Begić, a pečat je prilikom pretresa tu i pronađen, zajedno s krivotvorenim zaključkom. No njeni advokati tvrde da Kero nije bio klijent advokatice Begić, nego da je radio s firmom njenog oca. Nedžad Hozić tvrdi da njegova kćerka Emina nije imala veze s firmom Tera, te da je Đula Dadić bila njegova poslovna saradnica za nekretnine. Pa jeste vi dovodili nju, je li vas ona plaćala da joj dovodite klijente? Ne, ako je trebala da se sredi papiri, ja kažem, evo sad sam poslala Petra. Ja nisam papira radila. To sve advokati radili. A što onda Nedžad kaže da ste vi rad za njega kao onaj saradnica Tere da vas je plaćao kao postotak ili nešto? Laže, Bože. A što laže? On ne znam ja šta on laže, šta on petlja. Emina Begić je odbila razgovarati s novinarima Cina. Uz nju još najmanje 15 advokata čeka presude po optužbama za slična krivična djela. Njih troje imaju po dvije optužnice. Samina Skopak, Ismet Hamzić i Jevto Janković. Iako su optuženi za djela koja ih čine nedostojnim advokatske prakse, a zbog čega postoji osnova za privremenu suspenziju s posla, većina njih danas radi. Također, od 2017. godine osuđeno je još najmanje 9 advokata zbog zloupotrebe položaja, povjerenja klijenata i falsificiranja dokumenata. Šestorici je zabranjen rad. Ponekad ni mi sami nismo unutar ovog tužilaštva baš u potpunosti svjesni da se protiv određenih advokata vode postupci. Ja sam nedavno saznala, na primjer, da se vodi krivični postupak protiv jednog advokata po optužnici kantonalnog tužilaštva Tuzla, za koji nisam znala, a znam da taj advokat postupa i pred ovim sudom. Evo, na primjer, kao ilustracija. Ali mislim da moj utisak, da tako kažem, da društvo ili da kažem građani uopšte ne znaju da se vode postupci protiv određenih advokata. Nas kao komoru obavještava tužilaštvo u onim situacijama kad vrše pretres. Samo dakle kad vrše pretres za njih prostorija, i to ne bilo koji, nego prostorija advokatskih kancelarija, onda nas obavještavaju o tome. I sam, ukoliko sam advokat koga pretresaju ili protiv koga pokrenu postupak, to traži. Znači, to samo dvije situacije. U drugim situacijama oni nas ne obavještavaju. Jemina Begić nije suspendovana. Advokatska komora nije donijela pravosnažno rješenje u disciplinskom postupku koji je protiv nje otvoren prije više od 2,5 godine. Postupak se odgađao zbog pandemije i njenih zahtjeva. Ona danas neometano radi i zastupa klijente u najmanje 40 predmeta. Jako žalosno. Jako žalosno da jedan takav advokat koji je toliko štete načinio meni i ostalim osobama, da i dalje radi, da je obavlja takav posao. To je žalosno i strašno za državu i za sve nas.